Zahvaljujem načelniku općine gospodinu Mariju Repušiću, ali iznad svega hvala svim braniteljima koji su utkali svoje živote za slobodu Hrvatske. Hvala i onima koji su se danas ovdje njih sjetili, a to su mještani Runovića. Na jednom od spomenika na području naše Splitsko-dalmatinske županije piše otprilike ovako: onaj tko ne misli da sunce sja, taj ne zna da smo mi život za Hrvatsko sunce dali. To je tekst jednog sedmoškolca, to je tekst iz sedmog razreda osnovne škole. To je tekst koji jako puno simbolike u sebi ima. A ovaj spomenik je u znak sjećanja naše sokolove, sokolove koje je majka rodila da lete, a oni su dali svoje živote za ovu domovinu, domovinu koju su sanjali naši očevi, naši djedovi, naši pradjedovi. I zato je na nama, na nas obveza da nastavimo pamtiti taj let, da ne zaboravimo taj let i da naša djeca nikad ne zaborave ovu žrtvu koju su podijeli naši branitelji, ovu krv koju je prolivena za ovaj kamen, za ovu zemlju. Spomenik je sastavljen od nekoliko elemenata, znači kao križ i šahovnica koja su nekako glavna obilježja Republike Hrvatske, i osim križa i šahovnice oni su se uzdigli na podlozi, znači na tu metalnim šipkama koje simboliziraju polje neoznačenih grobova.